رمضان كريم كريم كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ramazan je svojevrsna škola za svakog čovjeka. Škola koja nam se svake godine ponavlja. Škola koja nam uzima samo jedan mjesec dana svake godine. Ramazan je prilika da čovjek ponovo odgoji svoju dušu. Gospodar svjetova i svoje neizmjerne milosti dao nam je Ramazan da restartujemo svoj život, da napravimo novi samoobračun svake godine. Ramazan ti je prilika da postaneš svjesniji gospodara svjetova. Da kada izađeš iz Ramazana, imaš uvijek tu svijest da te tvoj gospodar vidi, da znaš šta radiš, da čuješ šta govoriš, sveznajući kojeg si svjestan u svakom momentu. A ukoliko dostigneš taj stepen svjesnosti svoga gospodara, znaj da si dosegao visoki stepen vjere, ihsan, kao što nas je to, o tome obavijestio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Čovjek koji je muhsin, koji je dostigao taj stepen svjesnosti gospodara i bogobojaznosti, to je čovjek koji velikim koracima ide ka džennetu. Stoga, ovu priliku koju ti je gospodar Azza wa Jal dao i ove godine, iskoristi je na najbolji mogući način. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.